Nakon Valentinova, ali neka, ko što je mirno rekla, neka ovo bude tjedan ljubavi u galerijima. Ivica, izvoli, otvori svoju izložbu. Evo, ovi su bili opširni, ja ću biti još opširniji. Zašto izložba? U vremenima kada se zatvaraju galerije, recimo jedna velika tragedija, galerija Ulrih je zatvorena. Nekada u Zagrebu smo, ja se sjećam, po 4-5 izložbi u jedno večer smo išli s jednog mjesta na drugo. Sada, koliko pamtim, zadnjih 3 mjeseca sam bio isključivo na 3 izložbe. Znači, više nikada neće, da li će doći ikada ono vrijeme kada ćemo držati do umjetnosti, kada ćemo držati do nekakvih stvari. Svi su se kriteriji nekako poremetili. Ali gledajući vas ovdje, znači, isplatila se ova izložba. Ovu izložbu sam napravio iz inata. Baš iz tog razloga, nakon 8 godina, da kažem da usprkos s ovoj situaciji, ovim krizama, moramo se boriti svakako na jedan svoj način. Iako je moja odluka pred pravdom na koljena, a ne pravdi, okrećem se prsa u prsa i usta su širom otvorena, glasa prozorna, kao crkvena zvona. Borim se protiv nemani, apetita golemi, što su izranje stalno razjavljene i što progutale iz cijelog mene. Moje karte na stolu su baš.